Gunji se nastavlja potpisivanje ugovora o rušenju poplavom teško oštećenih kuća, ali i danonoćna obnova objekata. U Bosni i Hercegovini zbog kiša koje od jučer padaju, deseci naselja nalaze se pod vodom. Poplavljena su ponovno naselja koja su stradala u poplavama tijekom svibnja. Ususret drugom pokušaju konstituiranja gradskog vijeća, koje će se održati 13. kolovoza, na kojem će zasjedati izabrani članovi na prijevremenim izborima provedenima 15. lipnja ove godine, gradonačelnik Ivan Penava vjeruje da će vijeće biti konstituirano. Grad Županja nastavlja s projektima u tijeku obnova trga u aleji Matice Hrvatske. Dobar vam večer, vrijeme je za dnevnik Vinkovačke televizije. Zbog kiša koje od jučer padaju, deseci naselja širom Bosne i Hercegovine nalaze se pod vodom. Prekinuta je željeznička linija između Sarajeva i Zagreba. Poplavljena su ponovno naselja koja su stradala u poplavama tijekom svibnja. U Banjoj Luci policije je prijavljen nestanak 29-godišnjeg muškarca, čije je vozilo pronađeno pored kolnika jer ga je odnijela bujica. Ondje je poplavljen i dio kliničkog bolničkog centra, a u cijelom gradu proglašeno je izvanredno stanje zbog iznimno visokog vodostaja rijeke Vrbasa i Vrbanje. Nevladina organizacija Centri civilnih inicijativa u srijedu su objavili da zbog loše opremljenosti, koordinacije i cijelog složenog sustava institucije ne mogu primjereno reagirati te zaštititi građane u slučaju prirodnih i drugih nesreća. U Gunji za sada nema opasnosti, tamo se pak nastavlja potpisivanje ugovora o rušenju poplavom teško oštećenih kuća, ali i danonoćna obnova objekata. Iako obnova napreduje, mještani su često nezadovoljni brzinom, no iz Gunje tvrde kako valja razumjeti da se uvjeti za normalan život ne mogu osigurati preko noći. Razina Save zbog kiša ponovno raste, u Gunji ne očekuju nove probleme s poplavama. Kada je riječ o obnovi škole, ona će pojašnjeno je biti spremna za početak nove školske godine. Najavljeno je kako će osiguran biti i besplatan prijevoz za sve osnovnoškolce izvan Gunje, no u općini još ne znaju hoće li biti dovoljno učenika, jer bi se roditelji mogli odlučiti upisati učenike u škole u mjestima u kojima su privremeno smješteni. Nastavljamo s aktualnim temama iz Vukovarsko-srijemske županije. U susret drugom pokušaju konstituiranja gradskog vijeća, koje će biti održano 13. kolovoza, na kojemu će zasjedati izabrani članovi na prijevremenim izborima provedenim 15. lipnja ove godine, provjerili smo kakva su očekivanja od strane vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave. Prigoda je to bila i da doznamo kako je stanje po pitanju predizbornog obećanja, odnosno udžbenika. Podsjetimo, prva konstituirajuća sjednica održana je 17. srpnja, na kojoj predloženi kandidati za predsjednika gradskog vijeća grada Vukovara nisu dobili potrebnu većinu. Unatoč neuspjelom prvom pokušaju pri konstituiranju gradskog vijeća, potom i prepucavanja oko odgovornosti za neuspjeh, te upita hoće li zastoj u tom dijelu ujedno značiti i neispunjenje pobjedničkog obećanja od strane vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave, ususret novoj sjednici gradonačelnik poručuje. 4 ponude su stigle. Kompromisa, naglasio je Penava, kada je riječ o ovom predizbornom obećanju nema, obećano će biti ispoštovano. Tu jednostavno ja nisam dozvolio da taj projekat dođe u pitanje, čak i ako ne dođe do konstituiranja vijeća i usvajanja proračuna, ja sam obećao da ću se za taj projekt zalagati, čak ako to znači i tražiti neka rješenja koja su i manje popularna. A priča oko konstituiranja gradskog vijeća ušla je u drugo poluvrijeme. Podsjetimo, prva konstituirajuća sjednica održana je 17. srpnja, na kojoj predloženi kandidati za predsjednika gradskog vijeća grada Vukovara nisu dobili potrebnu većinu. Građanima pak dosta, vrijeme je da grad Vukovar prestane biti ujedno i grad slučaj. U svakom slučaju bilo bi dobro, a bilo bi poželjno, jer ovaj grad treba nove ljude, nove investicije, sve novo. To je najmanja briga naša. Ne interesujemo apsolutno.
Bilo bi u redu da bude formirano, ovo je već previše vremena prošlo. Sve institucije u gradu ne funkcioniraju, od sportskih klubova pa nadalje. Valjda će se ostvariti sada da krene već jednom i grad i sve to. Očekujem da će se konstituirati, a puno toga će donijeti. Jer ovo sve gubici što nema gradskog vijeća. I proračun da se izglasa i sve. Tako da puno toga očekujemo. U susret drugom pokušaju konstituiranja gradskog vijeća, koje će se održati 13. kolovoza, na kojemu će zasjedati izabrani članovi na prijevremenim izborima provedenim u Vukovaru, Penava je uvjeren kako broj 13 neće biti nesretan. Pa moje očekivanja su na tragu ovoga što ste rekli na kraju, znači da ćemo mi uspjeti konstituirati vijeće. Doduše, ja sam to očekivao i u prvom pokušaju, ali evo sad mislim stvarno da bi trebalo biti. Ne vidim zapravo razloga zašto tome nije bilo tako i u prvom pokušaju. Podsjetimo, Vukovarci iščekuju na vijeće jer na posljednjoj sjednici od ukupno 21 vijećnika, od kojih 10 pripada HDZ-u i koalicijskim partnerima, 5 SDP-u, isto toliko SDSS-u, te jedan vijećnik iz koalicije HDSSB-a, a zbog čijeg nedolaska vijećnice Slavice Jelić nije bilo moguće konstituirati i gradsko vijeće. Krajnje vrijeme da svi akteri shvate položaj i funkciju na kojoj jesu i da konačno konstituiramo to vijeće kako bi omogućili normalan rad i gradu i samoj upravi i ovi projekti udžbenici što smo govorili. Jer, naglasio je gradonačelnik, krajnje je vrijeme da se u Vukovaru krene raditi, a sve kako bi njegovi žitelji napokon imali bolji i ugodniji život. U nastavku dnevnika donosimo pregled ostalih aktualnosti. Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje predstavio je vodič za samoliječenje, akutna i hitna stanja te bezreceptne lijekove. Vodič je HZZO izradio s ciljem edukacije i informiranja građana o listi bezreceptnih lijekova u Republici Hrvatskoj, njihovoj primjeni te što podrazumijeva samoliječenje i kako razlikovati i prepoznati akutna i hitna stanja. U vodiču su navedeni neki najčešći primjeri hitnih stanja koja bi mogla postati opasna po život ako se ne pruži pravovremena pomoć, kao što su gubitak svijesti, zastoj rada srca i disanja, gušenje stranim tijelom i ostalo. Razlikovanje hitnih i nehitnih stanja može znatno smanjiti priljev pacijenata i pritisak na hitnu službu i na taj način omogućiti hitnu zdravstvenu zaštitu onima kojima je zaista ugrožen život, a često čekaju u redu zajedno s pacijentima kojima hitna medicinska pomoć uopće nije potrebna, naglasili su iz HZZO-a. Udruga Franak izvijestila je o predlošcima koje je pripremila za svoje članstvo. Prema predlošcima moći će tražiti vraćanje preplaćenih kamata od osuđenih banaka u kolektivnom procesu. Postoji određeni rizik u budućim postupcima dužnika. Franak ne može odgovarati za rizik koji proizlazi iz postupaka dužnika, već svatko ponaosob mora procijeniti što mu je začiniti. Povrat novca može se tražiti samo u slučaju ako je ugovorena promjenjiva kamatna stopa na način da se ona mijenja jednostranom odlukom banke, a nakon što je dužnik počeo otplaćivati kredit, rečeno je na konferenciji. Udruga Franak poziva članove da na internetskim stranicama udruge preuzmu obrasce pomoću kojih mogu tražiti povrat preplaćenih kamata od 7 banaka na temelju pravomoćne presude Visokog trgovačkog suda. Iako 1,7 milijuna članova obveznih mirovinskih fondova treba do 8. kolovoza 2014. izabrati jedan od tri načina upravljanja njihovim udjelima u mirovinskim fondovima, odnosno za A, B ili C varijantu, dva dana do isteka tog roka svega se 2218 njih ili tek 1,3 promila izjasnilo o tome. Iz bloka umirovljenici zajedno ističu kako je to znak potpunog nepovjerenja u vladajuće elite. Buduće umirovljenike uopće nije briga tko će i kako upravljati sredstvima koje izdvajaju za svoje mirovine, a to znači i gubitak svake nade da će umirovljenici uopće ikada doći u poziciju da će moći živjeti od onoga što su za svoje mirovine izdvajali, pa makoliko se oni trudili uvjeravati u suprotno. Agencija za poljoprivredno zemljište u srpnju je raspisala 25 javnih poziva za zakup ukupno nešto više od 3075 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta, a za svako zemljište bilježe veliko zanimanje postojećih i potencijalno novih zakupaca. S obzirom da natječaji za zakup traju 15 dana, neki koji su objavljeni u srpnju već su završeni.
poljoprivredno zemljište u vlasništvu države agencija daje u zakup putem javnog poziva na rok od 50 godina, uz napomenu da sudionik javnog poziva može biti fizička ili pravna osoba. Stanovnici okolnih zgrada na trgu Aleje Matice Hrvatske u Županji odahnuli su kada su vidjeli bagere. Značio je to početak radova na obnovi kako ga Županjci od milja zovu Malog trga. Investicija je teška 350 tisuća kuna. Dio novca osiguralo je Ministarstvo regionalnog razvoja, a dio iz proračuna grada Županje. Evica Zovkić svakodnevno pogleda dokle se stiglo s radovima. Obnova trga bila je prijeko potrebna, kaže. Zadovoljna je do sada učinjenim. Mislim da je bilo krajnje vrijeme da se uredi trg za djecu koja ovdje borave i za nas koji smo tu svaki dan. Trg se radi, ovo što vidimo što je napravljeno je stvarno prekrasno. Zadovoljan je županjski gradonačelnik. Radovi teku planiranom dinamikom, a Mali trg, kako ga Županjci zovu od milja, svakodnevno poprima nove, znatno ljepše obrise. Investicija je negdje 350 tisuća kuna sa PDV-om, mi smo dobili 140 tisuća kuna u Ministarstvu regionalnog razvoja. Preostali dio je osiguran u proračunu i financijska konstrukcija za ovaj trg je gotova. I dok su radovi na takozvanom Malom trgu u punom jeku i na središnjem, nedavno izgrađenom, također će se morati na popravni. To od gradonačelnika traže njegovi sugrađani. Osluškujem pritužbe građana po pitanju fontane. Ovi dan ćemo očistiti, ali isto tako po pitanju kvalitete radova. Priča nije završena i ja se nadam da ćemo prisiliti izvođača da trg sanira. Mali trg oblaže se kockama. Radovi će biti okončani do dana grada 29. kolovoza. Za oblaganje trga kockama odlučeno je iz praktičnih razloga. Cilj nam bi, ako slučajno bude nekih problema, možemo i digniti ako nešto pukne, tako da smo kompletne instalacije promijenili i ja mislim da ovaj trg će još dugo imati sve funkcije. Ali i još neki infrastrukturni zahvati koji bi se trebali realizirati. Uskoro kreće izgradnja kružnog toka kod spomenika hrvatskih branitelja. Ishode se i dozvole za neke ulice. Ono što je najbitnije za Županju u tijeku je natječaj za pročistač za vodu, vrijednost investicije nekih cirka 63-65 milijuna kuna. Do jučer Županja je bila veliko gradilište. Zbog već dobro poznatih problema, mnogi su radovi morali biti zaustavljeni, a projekti pospremljeni u ladice. S najavljenim radovima Županja nastavlja svoj put razvoja. To još uvijek nije ona dinamika i onaj obim posla koji očekuju njezini građani, prije svega stanovnici ulice Petra Svačića. Rekonstrukcija i obnova te ulice prema najavama trebala bi započeti iduće godine. Konstantno donosimo priče o lošim rezultatima u poljoprivrednoj godini, bez obzira je li riječ o voćarima, povrtlarima ili pak ratarima. Žetva pšenice je podbacila, nikada manje zlatnoga zrna, no ipak mudra izreka kaže na mostu dobiješ, a na čupri izgubiš, pa se tako ratari nadaju da će im prema svemu sudeći jesen biti naklonjena udarivanju plodova zemlje i da će nadoknaditi izgubljeno. I soja i kukuruz izgledaju obećavajuće. Na ovoj parceli zasijana su tri sortimenta soje. Bilo da je riječ o ranom ili kasnom sortimentu, soja izgleda i više nego dobro. Stabljike su pune mahona i obećavaju dobar prinos. Maksimalno biljka od sebe daje i onda na kraju, kad se, što svi kažu, sad ćete zaraditi. Na osnovu nekih pokazatelja bilo bi, ali mi nismo ti koji krojimo cijenu. Kad našu robu drugi uzima i drugi određuje kako će to biti. I upravo stoga su i u obećavajućoj godini poljoprivrednici oprezni. Seljak, naime, nikada na zelenu granu, jer kada soja rodi, padne cijena. Trgovački lobiji čine svoje iz ovoga ratara, u tome je problem. Možemo se veseliti i kilama i svemu, ali na kraju oni presude o cijeni. Koja bi prema svemu sudeći ipak trebala biti dobra. Anto se informira svakodnevno. Ja sam jutros gledao malo na internetu i gledam cijena na burzi u Novom Sadu je trgovano već u zelenome 300 eura za tonu. Recimo, što je negdje 2,53. Cijena je neka obećavajuća. Kao i rod koji bi trebao nadoknaditi izgubljeno na pšenici. I to ne samo kada je riječ o soji, već i kukuruzu. Znači, što smo imali jesenju sjetvu minus, da ćemo sa sojom se svi pokriti. Zapravo, da ćemo se sa proljetnim usjevima svi pokriti. S
Soja je u fazi nalijevanja zrna. U kolovozu, tako bar prognoze kazuju, vrijeme bi trebalo biti daleko bolje nego u srpnju, bez većih padalina, stabilnije i toplije i bez ekstremnih temperatura. Anto je sojom posijao 25 hektara, polovicu od 50 hektara površina koje obrađuje. Primijenio je sve agrotehničke mjere. To je osnov proizvodnje, kaže ovaj Gradištanac. Sijem na razmak od 70 cm, ulaže gnojivo u trake, znači ne razbacujem rasipačom, tako da je maksimalno gnojivo raspoređeno prema biljci. Koristi Anto i cjepiva koja mu je preporučila struka. Biljci moraš dati ono što ona traži, a onda će ona, zaključio je, i tebi vratiti kvalitetnim urodom. Računica je čista i samo je treba primjenjivati. A pored sumiranja rezultata u poljoprivredi, svakako je važno naglasiti da je kolovoz tradicionalno vrijeme ljetnih rasprodaja i popusta. Grad na Bosutu nije iznimka, o čemu svjedoče izlozi trgovina. 20, 30 pa sve do 50% manje su cijene odjeće, obuće i ostalog popratnog asortimana. Ipak trgovci ne mogu biti u potpunosti zadovoljni jer svjesni su, kažu, oslabljene kupovne moći. Kada se i odluče na kupovinu, kupci ne troše previše jer njihovi onako već prazni novčanici ne dopuštaju dodatni trošak. Sezonsko sniženje u jeku, 30-40 pa čak 50%, manje cijene na sav asortiman ili pak pojedine komade, odjeće, obuće i drugog popratnog asortimana. Zaliha se potrebno riješiti, kažu trgovci, a sve kako bi se oslobodio prostor za nadolazeću jesensku kolekciju. Građani, krizi unatoč, vole kupovati kad su posrijedi sniženja, jer za manje novca mogu kupiti više stvari. Što se kupuje? Robe. Tražim trenutno haljino za splatove. To je to. Nisam ju još našla, idem još. Pa najviše dječju robu i obuću, što je povoljnije, pa onda možda i koji broj više da možda za iduću godinu. Jeste li zadovoljni? 30, 40 pa i 50? Jesam, odgovara. Da je češće tako, bilo bi super. Da je češće, građani bi zasigurno više kupovali usprkos slabijem priljevu financijskih sredstava. Svaka kuna u novčaniku važe se i po nekoliko puta. No postoje i drugi razlozi zašto se građani ne odlučuju na kupnju kada im se pruža ovakva jedinstvena prilika. Ne baš, rijetko kada. Rijetko, ali ti kupuješ li ovako kad nisu sniženja? Da. Zašto je, o koji je razlog? Ipak ovdje imaš mogućnost kupiti za manje novaca. Pa ovisi kada idem u grad, kad imam prijevoz, onda odem. Nekad dođem kad budu sniženja. Zato što radim u dućanu i onda uvijek nije sniženje, pa da. I što najviše to? Kad kupujete, što kupujete? Ma ništa za svaki dan, evo ovako. Nešto za svaki dan zaraditi, viš posebno. Upravo se takvi komadi i najviše traže, kažu prodavači. Recesiji unatoč, zadovoljni su prodajom. Što najviše prolazi, što se kupuje? Pa sada sezonsko ovo, znači kratke hlačice kod muških, kupače, kod ženskih haljine, suknje, znači kombinezoni. Pa i sav ostali popratni asortiman. Kupci, kaže Mirjana, ne izlaze van punih vrećica, no zainteresirani su za doći i vidjeti. Unatoč nastavku nekarakterističnih vremenskih prilika, jesenska kolekcija mogla bi se i puno prije naći na njihovim policama, ali i u ormarima građana. Jesenska kolekcija je nama već došla u biti, ali nije još u dućanu. Biće vjerovatno negdje tamo krajem 8. mjeseca. U biti zavisi od vremena, ako krene kiša i ovako vrijeme ako se nastavi, to će vjerovatno biti prije u dućanu. Stručnjaci kažu da shopping ili ti kupovina ima pozitivan učinak na ljude. Ako ste u novčanoj prilici, iskoristite sezonsko sniženje i razveselite sebe ili vama drage ljude, poručuju stručnjaci, uz napomenu kako je važno ne pretjerivati, kupiti ono najnužnije i naravno prije toga riješiti se onoga što niste nosili najmanje 2 godine. Ne zaboravimo, prekomjerno kupovanje i nagomilavanje stvari također spadaju u ovisnosti modernog doba. Mi vam svakako poručujemo da i dalje ostanete uz program Vinkovačke televizije. Nemik je gotov. Hvala vam za pozornost i želimo vam ugodan ostatak večeri. Lijep vam pozdrav.